Sad je počelo? Je li počelo? Jest. Evo nas, alhamdulillah, došli smo u Merkez centar ove Ženevi i ovo je za nas, samo mora se vidjeti ovo, kako se kaže, United Nations, Ujedinjene nacije i ovdje ovaj prelijepi ambijent. I ovu stolicu snime ovdje sa tri noge, gdje nema četvrte noge, što kažu da asocira na nestabilnu vlast, da nijedna vlast nije baš tako sigurna, uvijek fali, što bi rekao Andrić, svima malo fali, a čudno je da baš to svima malo fali. Gori smo vidjeli jedan kamen naše Srebrenice, uspomene na to što se desilo 92. i 95. Evo gori za nas se nalaze taj kamen. I eto, nas Allah počastio da smo došli ovdje, gdje dolazi čitav dunjalk ove glave, mozgovi i ostali bogataši, pa i ova sirotnja, evo dođe ovdje, ima svega, alhamdulillah, ovdje. Eto, toliko za ovo javljanje ovdje iz Ženeve, ne iz Brisala, nego iz Ženeve. Nije Elvir Bucalo.